Znatan dio od čak 6,9 milijuna kuna europskog novca uskoro će stići u Krnjak temeljem novog projekta prekogranične suradnje koje se provodi vezano uz energetsku učinkovitost i primjenu zelenog pristupa u svakodnevnom životu. Općina Krnjak nositelj je ovog projekta, a uz njih sudjeluje i Hrvatska Kostajnica iz Hrvatske te Velika Kladuša iz Bosne i Hercegovine te Podgorica iz Crne Gore. Na potpisivanju ugovora o provedbi programa u Krnjaku su se sastali čelni ljudi jedinica lokalne samouprave iz triju država, a sve je predstavio načelnik Dejan Mihajlović. Projekt se zasniva, odnosno promovira energetsku učinkovitost i obnovljive izvore energije s jedne strane i međudržavnu i međulokalnu suradnju na područjima koji su pokriveni ovim projektom. Ono što je sada izuzetno bitno, danas će se, odnosno ovaj projekt je počeo 15.2. i traje će 26 mjeseci ukupno. Imat će se jedan dio projekta, odnosno sredstava koji su se kroz projekt obezbijedili, bit će izgradnja infrastrukture u smislu demonstracije energetske obnove i obnovljivih izvora energije. Što se tiče općine Krnjak, to će biti jedan info ured koji će davati podršku građanima i ukazivati im na prednosti energetske efikasnosti i korištenje obnovljivih izvora. Bit će postavljeni solarni paneli na krovištu zgrade za proizvodnju električne energije i time će se općina Krnjak, odnosno zgrada općine, snabdijevati sopstvenom električnom energijom i na taj način biti prva takva zgrada u našoj općini. Svoj pogled na cijeli projekt predstavio je i Fikre Dabdić iz bosanske općine Velika Kladuša. Meni je ostalo da samo kažem da će Velika Kladuša dio svojih obaveza iz ovog projekta pravovremeno realizirati. Mi smo imali jedan, ja bih rekao, uspješan projekat koji je završen i na toj osnovi tog projekta dali jednu veliku ideju koja je razrađena, koja je do sad okupila 50 i nekoliko općina i taj veliki projekat, on je bio jedan veliki faktor okupljanja, dakle više država, ne samo općina i privrednih subjekata. Mi za taj projekat imamo van ovog područja Bosna i Hercegovina, Hrvatska, Crna Gora, još 4 države koje su se javile. Znači, to je jedan ogroman faktor okupljanja, povezivanja, što Europska unija posebno cijeni i mislim da će ovaj drugi dio koji je Dejan rekao, ovaj program sa ovim svim što smo do sada uradili, biti pokretač niza drugih projekata i zato trebamo svu pažnju pokloniti realizaciji pravovremeno ovih zadataka, a na bilansu tih rezultata mi ćemo pokretati nove projekte i ostvarivati nove programe, a samim tim povlačiti značajna sredstva i sve značajna sredstva iz Europske unije. Iako su udaljeni stotinama kilometara od Krnjaka i Velike Kladuše, i iz Podgorice su naglasili kako su problemi u lokalnim sredinama vrlo slični ili čak isti, bez obzira o kojoj državi riječ. Izuzetno mi je drago što se nalazim danas ovdje i ovako jednim finim povodom kojim počinjemo jednu lijepu suradnju u narednih 2 godine na jednom vrlo značajnim poslovima, a to je poslovima unapređenja uslova života građana u gradovima iz kojih dolazimo. Ovaj put to radimo kroz poboljšanje energetske efikasnosti objekata u kojima radimo i pružamo usluge građanima i na taj način, da kažem, pokrećemo jedan novi edukativni prije svega pristup građanima kako treba da se odgovornije i pažljivije odnose prema životnoj sredini i prostoru u kome živimo. Kao što je rekao poštovani kolega Abdić, mi ćemo isto kao i Velika Kladuša dati sve od sebe da ovaj projekat uradimo kako treba i da se realizuje u potpunosti.
U Podgorici već postoji jedan ured za podršku građanima koji se interesuju kako da se poboljša energetska efikasnost njihovih objekata, tako da smo vrlo voljni i to što smo do sada radili mimo toga da podijelimo sa našim partnerima kako bismo svi zajedno bili uspješni u realizaciji i ovog projekta i kako bismo svi uspješni pružali još bolje usluge našim građanima koji žive u opštinama iz kojima dolazimo. Cijeli projekt trajaće 26 mjeseci. U Krnjaku planiraju ovim novcem energetski obnoviti općinsku zgradu, a kao potporu projektu, koji bi za slične akcije mogao biti na raspolaganju i drugim žiteljima, zaposlit će se jedna osoba.